čemu je problem? Pa prostor Birnja i okolice je iznimno vrijedan što se tiče arheološke baštine. Muzej grada Kaštela i Muzej hrvatskih arheoloških spomenika na tom prostoru Birnja rade već od 2008. godine. Sam Biranj kao arheološki lokalitet prelazi nekakav lokalni značaj, možemo reći da je to nacionalna baština, zato što je riječ o jednom iznimno velikom i jednom iznimno starom lokalitetu. Još u prapovijesnom razdoblju tu je egzistirala velika gradina koja je imala branjenu površinu preko 7,5 hektara sa vanjskim bedenom od 800 metara i taj gravitacijski prostor te gradine obuhvaća čitavu sjevernu padinu Kozjaka, pa tako i ovaj dio prostora koji je obuhvaćen ovim zahvatom. Uz sam obuhvat se nalazi nekoliko grobnih gomila, nalazi se 3 jame, jedna polujama, polupećina. Tu su još na ovom sjevernoj strani su gradine Vila i Vilaja i možemo reći da to predstavlja jedan kulturni krajolik, arheološki krajolik koji u principu s ovim zahvatom gubimo taj prostor kulturne baštine koji je iznimno značajan. Koji je to dio Kaštela, to na severu Kaštela? To je u principu jedini dio Kaštela koji ide iza Kozjaka. Većina kaštelanskih naselja ide do samog vrha Kozjaka i onda na istočnom dijelu prelazi na prostor općine Klis i grada Solina, a prema zapadu je prostor općine Lećevica. A ovdje s kaštelanske strane koja je u kojim Kaštelima? Kaštel Lukšić. Kaštel Lukšić.